Dragi roditelji, dobrodošli u Bosansku školu u Beču. Ja sam Elin Bajrić i vodim projekat ispred mostova Bosanske škole. Prije nekih 10 godina smo pokrenuli ideju da osnujemo Bosansku školu kako bi naša djeca na jednostavan i kreativan način zavolila naš materinji jezik. Kroz naše iskustvo se pokazalo da djeca najbolje usvajaju jezik ukoliko im se prikaže na jednostavan, zabavan i kreativan način. U toku ovog ljetnog semestra imamo ukupno 4 grupe uzrasta od 4 do 13 godina. Grupe su raspoređene petkom i subotom poslijepodne i roditelji mogu izabrati koji termin žele. Naša predškolska grupa uzrasta 4 do 6 godina uče stvari iz svakodnevnice, kao na primjer dijelovi tijela, voće, povrće, ali također kako da komuniciraju sa svojim vršnjacima. Također rade se razni zadaci i grafomotoričke vježbe koje su stvarno velike koristi kada djeca kasnije krenu u osnovnu školu, jer imaju onda neku podlogu jer su iskusili tu atmosferu u učionici sa učiteljicom. Naša srednja grupa uzrasta od 7 do 9 godina uče malo opširnije stvari, uče slova i pisanje bosanskog jezika, ali također vrše razne dijaloge i uče kako da ovladaju osnovama bosanskog jezika. Naša najstarija grupa uzrasta 10 do 13 godina već malo složenije rade gramatiku i pravopis, analiziraju razne tekstove i vode dijaloge na razne teme. Kao što vidite, naše težište jeste na komunikaciji, da se djeca oslobode straha da pričaju bosanski jezik kako bi ga mogli upotrebljavati u svom svakodnevnom životu. Pozivamo roditelje da dovedu svoje djecu u bosansku školu i da se uvjeri u kvalitet našeg rada. Za sve nove učenike nudimo prvi čas besplatan tzv. Šnupa-štunder. Mi se nalazimo na centralnoj lokaciji odmah iznad U1 stanice Keplerplac na adresi Favoritni-štraser 93. Više o nama možete pročitati na našoj web stranici putem socijalnih mreža i nas kontaktirati direktno putem e-maila. Zahvaljujem se.